Što je fraktura kompresije kralježnice? Kompresijski prijelom kralježnice, koji se na ičešće naziva lom kompresije, ozljeda je kralježnice uzrokovana traumom ili komplikacija uslid raka i osteoporoze koja može oslabiti kosti kralježnice. Kompresijske frakture su teško poznate za liječenje. Iako su se početkom 21. stoljeća počele pojavljivati brojne kirurške tehnike za liječenje tog problema. Stanje također može ponekad biti teško diagnosticirati, jer simptomi mogu ukazivati na druge vrste ozljeda. Padovi i teške nesreće dva su najčešća uzroka kompresijskih fraktura, jer stavljaju ogroman stres na kralježnicu. Mnogi pacijenti s kompresijskim frakturama također pate od osteoporoze ili drugih bolesti koje oslabljuju kralježnicu. Simptomi kompresijskog prijeloma uključuju bolove u leđima, koji ne moraju uvijek biti lokalizirani na mjestu prijeloma, zajedno s ukočenošću u slučajevima kada kompresijska fraktura guši živce. U teškim slučajevima, pacijent može doživjeti inkontinenciju. X zrake i druge tehnike medicinskog slikanja koriste se za identifikaciju kompresijskog loma. Ovisno o mjestu i ozbiljnosti prijeloma, mogu se preporučiti različiti planovi liječenja. Najosnovnije uključuje odmor kod kuće i ukrcavanje na lagani program istezanja i vježbanja koji je osmišljen kako bi ojačao leđa dok se lom zacijeljuje. U drugim slučajevima može se preporučiti operacija liječenja kompresijske frakture, osobito ako je fraktura prignječila živce ili dovodi do inkontinencije. Mnogi liječnici kažu da je najbolji tretman za kompresijski prijelom prevencija. Iznimno je važno jesti obilne zalihe kalcija i istrezanje kako bi vježbali i ojačali leđa. Za starije osobe ili osobe s ograničenim rasponom pokreta Nježna joga i druge tehnike mogu se koristiti za poboljšanje općeg tonusa i snage mišića. Ljudi bi također trebali pokušati izbjeći padove, stari ljudi možda žele instalirati tračnice i neklizne podove kako bi pomogli u tome. Bol u leđima nije uvijek povezana s kompresijskim frakturom, ali traženje liječničke pomoći za bol u leđima je odlična ideja. U nekim slučajevima, liječnik može jednostavno diagnosticirati naprezanje, preporučiti odmor i trening pravilnim pokretima i tehnikama dizanja kako bi se izbjeglo takvo naprezanje u budućnosti. U drugim slučajevima, liječnik može odlučiti da je pacijent izložen riziku od kompresijskog prijeloma, u kojem slučaju može biti potrebno više diagnostičkih testova za dijagnosticiranje. Neliječeni kompresijski prijelomi mogu uzrokovati medicinske komplikacije, pa je važno potražiti liječenje.